Nemam potrebe ići visoko gore, jer često vidim da ljudi rade ovako. Dobar dan, dobar dan. Kako pravilno raditi onu vježbu za povlačenje za leđa sa bučicom, pošto svi krivo radite. Ovako, prva stvar, podigneš si klupicu, evo možeš ovako. Ovo je to dio za nogu. I sad, nasloniš se s rukom i radiš ovo. Znači tu smo. I puno ti je ovako ljepše i zgodnije nego da ti klupica ravna. Druga stvar, nemoj povlačiti lakat ovako visoko gore. Lakat ti dolazi do tud. Nemam potrebe ići visoko gore, jer često vidim da ljudi rade ovako. Znači od ovog nemaš ništa, povlači prema džepu, tu i lakat je do ovdje. Nemam potrebe lakat ići previsoko gore. I kao što sam rekao, nemoj povlačiti ovako, nego povlači ko da ga želiš staviti ovdje u džep uteg. Tu ti je ruka i tu ga povlačiš. I to ti je to.